Isto ga, sad je, ja sam isto očekiva, ja ne očekujem od njega neke vrhunski rezultat na US Open, ali isto očekujem ima taj neki psihološki burnout, opustija se, malo proveselija, dočeci da. i, da. i tako. Tako da, šta misliš nešto, što, koji je njegov neki krajnji cilj, dokad misliš da će on igrati, ne, ne, moramo, to što si rekao, tjerat legende u penziju, ali ono, neka procjena. Pa ja mislim da će on igrati sigurno po ovome što čitam od njega i slušam njegove izjave i ja se sjećam recimo kada je bio u tijeku onaj skandal u, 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 u Australiji, ne? kada su ga deportirali to. Onda je gostovao u jednoj emisiji, to sam ja gledao, tu emisiju, na, na srpskoj televiziji, nekoj javnoj, ja mislim, njihovoj državnoj, RTS-u, gdje je voditelj sugerirao kao da mu se bliži kraj karijere, nešto tako. Ne? Način na koji ga je Novak pogledao, i, I, njegova njegova reakcija, ono pristano, mislim. rekao, kako, otkud vama to... Zašto vi mislite da ja ne mogu igrati još 6-7 godina? Ne? Dobro, to je bilo prije, ajde, koliko, dvije, tri godine, nije bitno. On stalno govori o Los Angelesu i to ne, ne mislim da se šali. Ne? Uh, I ne, ne, mogu naravno znat, ali evo, došao je na US Open, lagano je prošao prvo kolo jučer i ja mislim da je on jedan od trojice vrlo ozbiljnih kandidata za titulu. Pa, sigurno. U osnovom, stvarno nije neka, neka, hrabra prognoza, je li tako? <laughs> mislim, ali hoću reći, imamo, mislim da je njegov motiv sada, samo Grand Znači sada kada ima to zlato, da ga više ništa ne zanima. Osim, lako moguće da će master se odigrat možda zbog nekakvih marketinških, sponzorskih obaveza, onako što se kaže s lijevom rukom. Ne? Kao što je i ove godine manje više funkcionirao u Indian -u, gdje je izgubio Nardija, ne? Mislim. Da, baš to. Djokovic A... sa 40-50% angažmana nekakvog i i, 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 igračkog i mentalnog nema šanse da će izgubiti od Ma sigurno. Očito da je došao tamo se pojavit, ne? E, da, e, mislim... Dakle, oprosti, Gren će mu biti dalje. On je najavija da mu je sad najbitnije taj, mislim, on bi volio vjerojatno svoj još jedan Davis kup, najbitnije mu je kao nastupanje za, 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 Srbiju i, i Grand Slamovi. Ono, e, tima ima taj rekord na broj tjedana na, na broj jedan, da. tako da ono, onda bi diga taj rekord još više, treba bi igra više turnira. A što će, neće? Ja što mislim što neće. da on više neće ni biti broj. Osim ako na svoji sva četiri Grand Slema, ako njega to nikad ne možeš isključiti. Ja, ja, da, ali ovo što sam tebe pita, pa da, da se mogu nadovezati. Ja mislim da je njemu cilj taj Margaret Court, jer je ono, očito ima sve te rekorde. pa mislim, da. To je neka druga era bila 70. godine. Pa dobro, i ženski ali, tenis i muški tenis su dva različita sporta. No, no, evo, uvijek se sad spominje, a 25, 25, Marga Court. Pa dobro, i 25 je nekakav, ajde, polo okrugli, okrugli broj, broj. ajmo e. reć, ne? Ali mislim Srebrni pir, da će on po, u braku, doći do, do tog 25 da. i da će igrati dok god on misli da je dobar. Znači, neki dok je top 10 igrač... Ma dok... dok, misli da može osvojiti Grand Slam. Ne da, vjerujem ne. da će igrati onog dana kad pomisli da nema šanse osvojiti Grand Slam. To na kraju kreva za takve igrače kao što su Đoković, Nadal i Federer mora biti kriterij, po meni. I zato bi me iznenadilo da Nadal nastavi, baš ono što smo malo prije govorili, a očito je da nema kapacitet više osvojiti grenze. Na, nažalost, žao mi je, ali tako je. Eto. Je, slažem se. Ne. Tako da, ja isto ne Jel, bi rekao... Neka pjesma ide tako, žao mi je, ali tako. Rozga ili tako. Žao Souza. Ne.